U našem modernom svijetu, 3 velike tehnološke revolucije događaju se u isto vrijeme. Pametni algoritmi, super brza umjetna inteligencija i nova kvantna računala. Skriveni iza naših ekrana, algoritmi odlučuju što vidimo i mislimo. Umjetna inteligencija predviđa i kontrolira stvari, a znanstvenici grade strojeve koji rade čuda koja smo prije mogli samo zamišljati. To je svijet gdje ti sustavi i oni koji ih posjeduju dobivaju sve više moći. Toliko da uskoro nijedan izbor ili plaćanje neće moći proći bez njihovog znanja. Iznenađujuće je, ali stare biblijske priče također govore o moći, iskušenju i kontroli nad cijelim svijetom. Knjiga Postanka pokazuje kako su ljudi bili u iskušenju da imaju znanje slično Božjem. U priči o Babelu ljudi grade visoku kulu da se oslobode Boga. A Otkrivenje 13 upozorava na vrijeme kada nitko neće moći kupovati ni prodavati ako se ne pokori zvijeri. Jako dugo sva ta proročanstva zvučala su kao obične bajke, ali danas s algoritmima, umjetnom inteligencijom i kvantnim računalima čini se da bi se mogla ostvariti po prvi put. Kao što je jedan promatrač rekao, algoritam je novi vladar koji zamjenjuje zakone i pravila. U ovom videu pogledat ćemo kako naše današnje tehnologije odražavaju ta drevna proročanstva i ozbiljno ćemo razmisliti što to znači za našu vjeru i naše buduće slobode. Svaki dan nevidljivi algoritmi odlučuju koje informacije primamo. Istraživanja pokazuju da skoro sve što vidimo na društvenim mrežama biraju računalni programi, a ne ljudi. Ti algoritmi skupljaju naše osobne podatke, proučavaju što volimo, a onda nas zatrpavaju vijestima, ponekad lažnim i reklamama, baš za nas. Jedan bivši šef iz Facebooka upozorio je da ti sustavi mogu učiniti da se sadržaji koji su prije bili privatni brzo prošire, tako da se teorije zavjere i ekstremne ideje mogu širiti brzinom munje. Tako, algoritam je novi vladar, skriveni vođa koji zamjenjuje društvena pravila i našu slobodnu volju. Mislite da sami birate, ali zapravo poslušno radite ono što vam stroj predloži. To podsjeća na jednu biblijsku priču. U knjizi Postanka, Adam i Eva bili su u iskušenju da jedu s drveta spoznaje, jer tada ćete biti kao bogovi poznavajući dobro i zlo. Tu istu jaku želju za znanjem skoro kao Božjim nalazimo u današnjoj tehnologiji. Uranjamo u oceane podataka i algoritama s nadom da ćemo bolje razumjeti i sve kontrolirati. Ali Biblija nas upozorava. To isto iskušenje već je prije uzrokovalo pad. Kao što su Adama i Evu privukla žeđ za znanjem, modernog čovjeka zavode moćni sustavi koji obećavaju bolji život. Razlika je u tome što se danas iskušenje odnosi na računalni kod i umjetne podatke, a ne na zabranjeno voće. Uz algoritme, umjetna inteligencija uraste nevjerojatno brzo. Sustavi umjetne inteligencije preuzimaju poslove koje su prije radili ljudi. Upravljaju prometom, postavljaju medicinske dijagnoze i predviđaju promjene na burzi. Prema istraživanju provedenom među stručnjacima za tehnologiju, mrežne tehnologije poput umjetne inteligencije mogu deseterostruko povećati našu učinkovitost, ali istovremeno predstavljaju veliku prijetnju našoj neovisnosti i slobodnoj volji. Što će se dogoditi ako pametni sustavi donose više odluka za nas nego mi sami? Tko će onda imati pravu moć? Biblijska priča o kuli babilonskoj ovdje dobiva puno značenje. Ljudi su tada htjeli govoriti jednim jezikom i sagraditi kulu tako visoku da dotakne nebo, da si stvore ime i da se ne rasprše po cijeloj zemlji. To je kao da su htjeli stvoriti veliku, jedinstvenu mrežu komunikacije bez Boga. Danas ta želja zvuči zabrinjavajuće poznato. Na modernom internetu mi zapravo govorimo univerzalnim digitalnim jezikom. Umjetna inteligencija i svjetske mreže povezuju cijeli planet, tvoreći neku vrstu kibernetičke kule. Informacije i moć skupljaju se u rukama male skupine dizajnera, vođa i programera. Gradimo tehnološki Babel. I kao nekada, sve to pokreće ljudska oholost. Želimo moć i jedinstvo, bez ovisnosti o nekoj višoj sili. S umjetnom inteligencijom ciljamo prema nebu, ali time također preispitujemo naš odnos s Bogom i naše mjesto pred njim. Zatim dolazi treća velika revolucija, kvantna računala. Ti strojevi ne rade s običnim bitovima, nulama i jedinicama, nego s kubitima koji mogu biti u više stanja odjednom. Prema članku u časopisu Wired, moćna kvantna računala jednog će dana moći odmah pročitati sve današnje šifre, što znači dolazak dana Q, trenutka kada će Bitcoin novčanici, naši e-mailovi i svi naši financijski sustavi odjednom postati ranjivi. Stručnjaci za kibernetičku sigurnost misle da postoji jedna od 3 šanse da se taj dan Q dogodi u sljedećih 20 godina.
čak i najskrivenija tajna, od povjerljivih vladinih dokumenata do vaših privatnih razgovora, tada će postati dostupna svima. U 13. poglavlju Otkrivenja, proročanstvo staro kao i rana, crkva kaže: nitko neće moći kupovati ni prodavati ako nema žig zvijeri. Dugo vremena ovo upozorenje činilo se samo simboličnim, ali danas tehnologija čini takav scenarij mogućim. Zamislite, univerzalni digitalni sustav plaćanja povezan s vašim biometrijskim identitetom ili čipom ugrađenim u vašu ruku. Bez tog žiga nemoguće je kupovati ili prodavati, dakle nemoguće je živjeti. Kada sav naš novac, pa čak i naš identitet, budu potpuno digitalizirani, riječi otkrivenja postaće zastrašujuće stvarne. Već se govori o društvima bez gotovine, digitalnim valutama i bazama podataka, biometrijskih podataka. Tehnički, jedan centralizirani sustav u rukama nekog vođe ili utjecajne grupe mogao bi zaista kontrolirati i isključiti svakoga tko se odbije pokoriti. Drevno upozorenje više ne izgleda tako nevjerojatno. Sličnosti su zapanjujuće. Ljudska želja za božanskom moći postanak, prkos Bogu i potpuna kontrola, otkrivenje. Sve te teme iznenađujuće odjekuju našim današnjim tehnologijama. Ali nemojmo paničariti, jer Biblija, iako nas upozorava, nudi nam i nadu. Piše: uzdaj se u Gospodina svim srcem svojim i ne oslanjaj se na svoju mudrost. U vrijeme kada nam tehnologija nudi privid svemoći, važnije je nego ikad tražiti mudrost i utočište u Bogu, a ne u strojevima. Mladi ljudi, probudite se iz svoje udobne uspavanosti i ovisnosti o ekranima. Zastanite i zapitajte se: tko ili što zaista upravlja mojim životom? Okrenite se Bogu Biblije koji nas voli i nikada nas neće iznevjeriti. Tražite vjeru, molitvu i zajedništvo s drugima. Umjesto da štujemo svemoćnu tehnologiju, štujmo svemoćnog Boga. Neka nas ove drevne riječi ohrabre. Tamo gdje ljudski sustavi zakažu, Bog ostaje vjeran. Kao što otkrivenje završava obećanjem Božje prisutnosti među nama, tako i mi možemo gledati u budućnost s povjerenjem i oprezom. Odaberite danas. Ostanite budni i poklonite se pravom kralju. Samo u njemu je prava sloboda i stvarna budućnost.